Ostavi daljinski. Šta radiš to? Ana! Ostavi to! Ne! Ne! Ana! Ne! Ostavi miš! Ne dira ništa! Ana! Ma sad ću je prebiti! Ma sad ću da se prebiti! Ne! Ostavi daljinski! A gdje Niđa? Niđa udara u bubnju. Gdje Niđa? Udri Niđu u šargije. Ostavi to! Ne! Ne to! Ne to! Vidi, sresta je čim joj kažeš ne. Sam što grizu. Da si ti kerebe. A gdje su ti zubi? A gdje su ti zubi? Aj taši. Taši, taši, tanana, i silena marama, umara bi šećera, da namači večera. Taši, taši.